U općini klis iz dana u dan sve neke lipe novosti jedna od njih prvi put u povijesti na kliškoj tvrđavi postavljena meteorološka postaja i to ona mala automatska odakle uopće ideja kako ste došli do te ideje da, da postavite takvu postaju Ma ideja o postavljanju meteorološke postaje je datira već unatrag pet šest godina u međuvremenu sam upoznao gospodina popadića radu i tina juginovića iz Kromete udruge i oni su me ustvari još više potakli da to realiziram načelnik jako vetma je to podržao svesrdno kao i sve projekte koji se događaju u općini klis a mi smo, smo prionuli poslu i mislim da smo to dobro napravili je li bilo teško postaviti postaju tako visoko na Kliškoj tvrđavi, nije baš jednostavno doniti sve te stvari i to instalira. Koliko je vremena trebalo za to napraviti? Pa nije to bio nekakav problem fizički to obaviti, međutim veći problem je komunikacijski zbog toga što naši operateri ipak ne pružaju dovoljno kvalitetne usluge koliko to naplaćuju. Tako da imamo nekih problema sa internetom, imamo meteoroloških problema prije nekoliko dana i grom pogodio u kameru, tako da se događaju te stvari koje se u stvari trebaju predvidjeti, jer klis je ipak vjetrometina svega, svega i svačega, i kultura, i, i, i meteorološki prilika. Šta se mjerimo ovdje? Mjeri se i količina oborina, vjetra, što sve ona sadrži? Pa mjere se svi parametri koji, koji su koji su potrebiti za postavljanje nekih meteoroloških karata, za projekcije meteoroloških karata, međutim u samu postaju je vrlo bitna i web kamera koja snima prekrasne prizore Splita, okolice naše Solina, Kaštelanskog zaljeva i mislim da je to jedan vrlo, vrlo, jedan prekrasan kadar koji zapravo ide u svijet i koji, koji će nam donijeti popularizaciju svih ovih mjesta. Gdje se može vidjeti slika koju prenosi web kamera? Pa slika se može vidjeti na službenoj stranici općine Klis, to je Klisk.hr i kao i na mnogim drugim portalima koji prenose tu sliku uživo I pitanje koje se postavlja nekako samo po sebi, ipak je tvrđava spomenik kulture, jako je stara, je li bilo problema sa postavljanjima? Da li su konzervatori možda negodovali? Ne, pa mi nemamo problema s konzervatorima. Mi svaka, svak, svakom intervenciju na tvrđavi normalno da konzultiramo konzervatore i u svakom trenutku gospodin Radoslav Buđanči, pročelnik konzervator, skog odjela u Splitu nam je preuslosi, Tako da što se toga tiče tu smo stvarno u, u odličnoj suradnji. Evo čuli smo ima noviteta ovdje na Kliškoj tvrđavi. Koliko nam to pomaže u turizmu? Sad će turisti iz prve ruke moći vidjeti šta se dešava i to 24 sata na dan pa da naravno sigurno da nam pomaže e, mi nastojimo kroz cijeli naš rad, kroz interaktivne sadržaje približiti malo tvrđavu klis i turizam općenito općine Klis e, našim domaćim i stranim turistima. Tako? Ali ono što bi vam, što želim najaviti su nekakve malo ozbiljnije i veće promjene po pitanju turističke ponude općine Klis. Naime, kao što znate, kao što je javnost upoznata, u posljednje dvije godine mi vrlo aktivno radimo na, na izgradnji turističke, javne i privatne infrastrukture. Što to znači? Pa to znači da smo u strategiju razvoja općine turizam stavili kao jednu od važnih gospodarskih odrednica i zato što tu imamo velike predispozicije. Istodobno dok mi razvijamo javnu turističku infrastrukturu potičemo i na razno razne načine pomažemo i privatan sektor, što kroz izmjene prostornog plana, što kroz određene projekte, što kroz određene akcije, promičemo izgradnju turističkih smještaja i širenje tog privatnog sektora. Također evo želim iskoristiti priliku da i najavim da ćemo na jesen krenuti sa jednim kompletnim novim brendiranjem turizma općine Klis. Općina Klis je puno više od same tvrđave Klis, što nažalost još uvijek nije toliko dovoljno dobro poznata činjenica. Znači, mi turizam Klisa, odnosno turizam općine Klisa, okrećemo u smjeru aktivnog turizma, agroturizma, kulturnog turizma, kultura i povijest Klisa su već daleko poznati, gastronomija također. Međutim, sada želimo pokazati da u Klisu ima puno više od toga, tako da krećemo sa, i već smo krenili i to nastavljamo izgradnju turističkih staza, trekking staza, krenili smo sa vrlo zanimljivim manifestacijama, nedavno smo imali jednu trekking, trail, running utrku koja je išla kroz klis, sada ćemo na jesen imati jednu uh, biciklističku utrgu, nedavno je, uh, je i velika tur u Croatia. utrka prošla kroz klis i kroz kadrove tvrđave klis, je bilo jako fino za vedi na Eurosportu i na svim svjetskim medijima, tako da e, razvijamo puno toga, e, ne bi sad ulazio u detalje, ali to samo bih vam želio najaviti da ćemo raditi jedno kompletni novi branding i, i pozicionirati klis da bude ono što jest, a to je nova turistička zvijezda Dalmacije. Kakva je trenutačno situacija sa smještajnim kapacitetima? Da li turisti koji dođu ovdje vidite ovu prekrasnu tvrđavu ili možda na jahanje ili vožnju biciklon, da li mogu odsjesti u općini Klis? Mogu, naravno da mogu. To su pretežno privatni smještaj i to je ono u biti što mi potičemo i, i, i razvijamo. Mi ne želimo Klis razvijati po pitanju apartmanizacije i takav ili soba ili nekog sličnog načina. Ono što u Klisu želimo ponuditi je malo veći nivo usluge, znači znači potičemo i ono što želimo razvijati su vile za odmor, također uređenje starih kuća u, u, u varošima i, i, i u naseljima gdje su stare kamene kuće. Znači jedan stil e, turističke ponude, smještajne koji je puno više od samog kreveta e, i udobnosti nego koji sa sobom priča priču. Znači da li je to priča povijesna ili je priča o, o, o arhitekturi e, ili je naravno priča o, o prekrasnim pogledima, o prekrasnim poljima, o, o izvorima, o bunarima koji se nalaze na području naše općine. Gdje, će taj, gdje se taj privatni smještaj razvija. Mi sad trenutno imamo u općini Klis preko deset kuća za odmor koji se rade u izgradnji znači to su vele s bazenom koji će značajno dignuti smještajnu ponudu u općine Klis, a očekujemo kroz ovaj period od sljedećih četiri ili pet godina da će to taj broj eksponencionalno rasti. Koliko je važan turizam u općini Klis, prepoznali su i učenici turističke škole i napravili cijeli jedan projekt. Da, tako je. Jako zanimljiv, jako dobar projekt. Jako nam je drago da su oni odabrali baš Klisa tako nešto. Eto, to se jako fino uklopilo sa svim našim nastojanjima i sa svim projektima koji mi radimo kroz poduzetnički inkubator Klis i kroz općinu Klis. Tako da je to vrlo interesantno i oni su već započeli sa tim svojim projektom i koliko čujemo odaziv, interes turista i građana je interesanta na njihovom informativnom pultu, e, tako da eto, jako fino se uklopilo u cijelu našu priču. I kako su oni rekli? Don't miss Don't miss klis u svakom slučaju.